Liječnici, medicinsko osoblje, patronažne sestre, palijativa i naravno predstavnici medija i ove godine zajedno u obilježavanju Svjetskog dana zdravlja uz tradicionalnu preventivnu edukativnu akciju Doma zdravlja i Slavonsko-brodske televizije pod globalnim sloganom Moje zdravlje, moje pravo. Svake godine povodom 7. travnja kada se obilježava odlukom Svjetske zdravstvene organizacije Dan zdravlja i mi sukladno tome obilježimo kao Dom zdravlja, Dan zdravlja na način da izađemo među sugrađane naše, da im ukažemo na njihovu mogućnost kontrole svoga zdravlja, prvenstveno prevencije svoga zdravlja. A upravo pod tim imperativom Brođanke i Brođani imali su priliku besplatno provjeriti primarne parametre svog zdravstvenog stanja, krvni tlak, šećer u krvi i indeks tjelesne mase. Kakav je tlak? Evo upravo ste izmjerili. 140, ali šetala sam sada pa onda. Inače ima dobar tlak, ne pijem nikakve lijekove, dijabetičar sam 50 godina. Koja je poruka s tim u vezi građanima, zašto je važno ići na preventivno pregledavanje? Važno je da ako imaju nešto da na vrijeme otkriju. Nedavno sam slušala predavanje doktorice Vuković o vidu i ona je pričala, prva stvar koju je rekla, zašto ne vidimo. Pa nek se svako zapita onda zašto ne vidim. Zašto mi se manta, zašto se zanosim i tako, sve ima razlog. Redovno kontroliram šećer, tlak i to. Zašto je to važno? Što biste poručili građanima? Pa poručio bi im da se redovno pregledaju po pitanju tlaka, jer ako to ne rade, onda mogu dobiti infarkt. Od hipertenzije, što ću kažem, od visokog tlaka. To sam i sam doživio. Nisam redovno kontrolirao i dobio infarkt, dva standardne gradlo i to. I sad pijem redovnu terapiju za to. To je važno, redovita terapija, redoviti pregled. E, točno. I ishrana malo, ribica, piletina, lagana hrana i to. Nema više svinjokolje, čvaraka, slane i to. Zdravi stilovi života ključ su u prevenciji, poručuju liječnici i medicinske sestre. Cilj podizanje svijesti naših sugrađana, jer koliko smo odgovorni mi i oni su odgovorni za vlastito zdravlje i na ovaj način ih mi nekako pokušavamo potaći da se jave redovno na nacionalne programe. Patronažne sestre pri Brodskom domu zdravlja su na prvoj crti. Patronažna služba sastoji se od 22 patronažne sestre koje pokrivaju grad Slavonski Brod i 16 općina. Svaka patronažna sestra brine za sve dobne skupine, znači od onih naših najmlađih do najstarijih. Ipak kaže, nedostaje ih. Pošto je išlo u savjetovanje, znači javna mreža koja bi trebala biti do kraja godine i nadamo se da ćemo dobiti onaj stari broj od 25 sestara, gdje bi ovaj opseg posla koji mi trenutno radimo u principu bio olakšan, jer mislim da mi osim individualnog rada imamo grupne radove, ali imamo rad u vrtićima, školama, tako da taj opseg rada je sve veći. I s obzirom na to, domu zdravlja manjka i liječnika. Konstantno zapošljavamo nove mlade liječnike, mi gotovo svaki mjesec otvaramo natječaje, zadovoljni smo, javljaju nam se, ali bi voljeli da to bude u većem obimu. Prigodom Dana zdravlja javnosti su se predstavile i stručne sestre iz grupe za potporu dojenju koje djeluju od 2008. godine. Cilj nam je promicanje dojenja, cilj nam je privući i trudnice. U grupe za potporu dojenja imamo i majke voditeljice i onda se sastajemo i one razmjenjuju svoja iskustva, prenose jedni na druge i što god duže doje, to je puno bolje. Postoji li alternativa dojenju ili je dojenje zapravo najbolje? Dojenje je broj jedan. Dojenje je broj jedan i to je tako bilo i tako će i ostati. Mi smo tu da pomažemo i da promičemo dojenje. Mnoge dojilje, trudnice zapravo i ne znaju koliko često uopće trebaju dojiti svoje dijete. Da, doji se na zahtjev djeteta. Tako da, zato je dobro uključiti se u grupe za potporu dojenja i imamo i trudnički tečaj, ali i tu se onda razmjenjuje iskustva. Znači, na zahtjev bebe ide dojenje. Što god duže, to bolje. I za majku i za bebu. Tečaj traje već skoro godinu i pol dana, 10 puta godišnje, traje 5 dana, imamo 5 predavača. Odaziv je solidan, svaki mjesec znači imamo solidan broj trudnica i održavat ćemo ga, znači dok god postoji interes trudnica za njega. Veliku pozornost u Domu zdravlja posvećuju pomoći pacijentima u terminalnoj fazi bolesti,
njih je oko 1000 u registru palijativne službe. Budući da služba postoji 6 godina, osviještenost stanovništva je sve veća, jer u registru imamo 1100 bolesnika koje smo obišli, a ova godina je počela sa intenzivnom prijavom novo oboljelih. U prvom mjesecu smo imali 30, a do sada svaki mjesec po 20, što znači da je stanovništvo upoznato sa postojanjem i radom palijativne službe i mi se trudimo maksimalno našem stanovništvu pružiti sve što možemo za njihove potrebite i za palijativne bolesnike. Većinom su to, kaže, stariji ljudi s dijagnozama teških i neizlječivih bolesti koje se redovito posjećuje u njihovim kućama. Sad u zadnje vrijeme imamo jako puno baš bolesnika u terminalnoj fazi bolesti, ali nisu sve oboljeli od karcinoma. Kako stari stanovništvo imamo jako veliki broj oboljelih od demencije, staračke krhkosti, neurološke bolesti, bolesti srca i onda karcinoma, tako da sad imamo sve ukupno, sve oboljele koji su u terminalnoj, odnosno na završetku svog života, gdje im je prestalo aktivno liječenje i mi smo im kao suport da dostojanstveno u svojoj kući, u svojoj obitelji dočekaju krajnji ishod života, a to je smrt. Ipak, kako bi što duže živjeli i bili zdravi, važno je da svi, cijela zajednica, činimo sve što možemo za unapređenje zdravlja. Zdravlje nije samo izostanak bolesti, dakle, nego jedno sveukupno stanje, rekao bih, atmosfera života u kojoj postoji jedno blagostanje. I upravo u tom smislu je potrebno, dakle, da svi čimbenici koji mogu utjecati, pa makar i malim korakom na unapređenje zdravlja, u tom sudjeluju. Također važno ističe dr. Samardžić, stalno raditi i na unapređenju zdravstvenog sustava. Zdravstveni sustav nije ministrov, nije od državnog tajnika, nije od ravnatelja bolnice, nije od doktora ili od bilo koga. Svi zajedno moramo sudjelovati u poboljšanju našeg zdravstvenog sustava, a prvenstveno odnoseći se prema njemu sa punom odgovornošću. Ne zanemarujući ovo što do sada imamo, zaštititi, dakle, a unaprijediti u svakom koraku. Uključujući i zdrav način života, i promjene navika, i poštovanje, dakle, termina, i radne obveze koje imamo uz to, a i prava koja onda s tim izlaze. Posebna čestitka i zahvala svim liječnicima i medicinskom, ali i nemedicinskom osoblju koji radi u tom zdravstvenom sustavu. Baviti se zdravstvom nije, to je, dakle, poziv, to je, dakle, nešto što moraš shvatiti, u kojem je potrebno jako puno suosjećanja, dakle, empatije, altruizma, žrtvovanja, učenja, napredovanja, ali prvenstveno mislim na njihovo žrtvovanje i na tome i čestitam svim sudionicima zdravstvenog sustava, ne samo liječnicima i sestrama, nego i laborantima, inženjerima, radiologije, nezdravstvenom osoblju, zdravstvenom sustavu, dakle, svi čine ovaj naš sustav onim što nas čini dobrim dijelom sigurnijim u ovom svijetu. A taj svijet koji ostavljamo novim naraštajima mora biti što zdraviji.